Mi se polako dižemo. Nije ni slučajno što dajemo golove pred kraj. Garantujem još jednu stvar, da kad bi imali mi Drina suđenje, ko što je imala danas Slavija ovdje, ja vam garantujem da ni jednu utakmicu gostima ne bi izgubili. Ne kažem ja da je on nas oštetio, ali to je bilo suđenje kao Lige prvaka. I da je Bog do ovakvog suđenja svugdje gdje mi odemo. Međutim, gdje god mi negdje drugo odemo, to je uvijek natezanje, to je povlačenje, to je ovo danas ovdje suđenje, pa ovo se ne bi Kolina postidio.